Lijepan pozdrav poštovani gledatelji na početku emisije na dnevnoj bazi. Sutra je pod nama 19. sjednica Gradskog vijeća. S početkom od 9 sati, naravno kao i obično, pratit ćete u programu Libertas televizije. O dnevnom redu danas ćemo razgovarati sa SDP-ovkom Anitom Bonačić-Obradović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdravljam sve gledateljice i gledatelje. Evo za početak vječnička pitanja. Što mislite? Hoće li se ponovno naći poprilično iste teme u proteklih mjeseci ili će možda doći čak i do ukidanja vijećničkih pitanja ili možda čak prebacivanja za sam kraj sjednice? Pa mi smo ovaj, uvijek protiv, protiv ideje da ne budu pitanja, znači, na prvome mjestu. Zašto? Zato što mi u biti bi trebali predstavljati ovaj, građane, a na taj način i postavljati pitanja koja su građani s nama u kontaktu naravno ovaj, predložili ili ono što smo mi smatrali u tom trenutku možda najbitnijim ili najatraktivnijim. Um, z, bilo je jedanput mogućnost isto da su, u biti prebacile su pitanja za kraj, što opet to nije baš dobro rezultiralo, jedanput ja mislim čak su bila preskočena, ali to nije po meni ovaj, demokratski. A što se tiče novih pitanja, pazite, vidim da se ponavljaju određena pitanja, a sad zato što se nisu dobili konkretni odgovori zato što neke stvari jednostavno nisu riješene ili, no, ili cijelo vrijeme priča riješit ćemo riješit ćemo riješit ćemo to se ne događa pa se vjerojatno zbog toga ponavlja neka određena pitanja da li je to azil i tako dalje tako da mislim vidjet ćemo a s druge strane uvijek postoje nekakve nove stvari koje također ovaj, koje se također pitaju hoćemo li sutra slušati o brzoj cesti pa ne znam, ali pretpostavljam da bi moglo također biti neko pitanje o brzoj cesti, jer na taj način u biti vidimo da nema nikakvoga uh, dogovora između gradonačelnika i uh, župana. Uh, ne razumijem zašto se donosila deklaracija znači uh, jednoglasno u prošlom sazivima gradskog vijeća uh, gdje su svi vijećnici digli ruku da su protiv da se ta dio uh, brze ceste prelazi preko blizine u biti izvorišta Omble, jednostavno ne razumijem zašto se to ignorira. Znači, to se glasalo, izglasalo se, sad je Rampu župan želi da taj ide dio preko Omble, tako da to mislim da nije, nije u redu. A sad prepostavljam će biti ovaj, pitanje jesu li se uspjeli dogovoriti s obzirom da ih je prozvao ministar Butković da dođu u Zagreb sa eh, rješenjem. Gruška placa, najavljeno je ponovno poskupljenje. Znamo li koliko? Da. Ne znamo. Ali interesantno da sam vidjela da je direktorica Sanitata kad je govorila o iznosu od 18 milijuna koliko se popela cijena, da je u to uračunato bilo kakva poskupljenja van troškovnika. To znači da po tome ne bi trebalo doći do nikakvoga poskupljenja, a baš u realnosti da li će to biti tako stvarno ne znam. Samo me čudi što su sad tek otkrili da a, u tom nekakvim površinskim iskopima postoji nekakav problem, s obzirom da je također a, glavni projektant u prvome mjesecu isto izjavio činjenicu da a, stojimo, na, da je u biti placa na jednom užem dijelu, da je na mjestu čvorišta različitih instalacija, znači i struje i odvodnje, kanalizacije i tako dalje, pa meni, ja se ono pitam, ali niste mogli pretpostaviti da postoji nekakav problem, znači, ispod zemlje. Ako dolazi, naravno, do promjene cijevi, naravno da će to poskupiti, ali meni je općenito neodgovorno da se pričaju o po poskupljenju banaka ljudima koji rade, da se sad već ne zna o kakvom to poskupljenju se radi mi pričamo o, o rekonstrukciji plaće znači mi ne pričamo o ničemu novome o nekakvoj novoj novo izgradnji mi ne pričamo o situaciji da ćemo mi imati sad puno veću veću plaću znači, placu, znači gabariti su tu isti tu je uračunata i e, nadogradnja zatvorenih objekata znači kafića e, pored e, place ali sanitat nije vlasnik tih prostora znači tko je vlasnik tih prostora i da li oni uopće sudjeluju u uh, financijskom dijelu rekonstrukcije uh, place. Onda, onda kad gledate, oni su rekli kao da će ta placa biti od mobilnih dijelova koji će na kraju radnog vremena um, se zatvoriti i pretvoriti placu za nekakve druga događanja i nekakve druge prodaje koje su u smislu tržišne prodaje, kao u smislu te place. Ali ako vi imate plan, ako vi već znate što će tu biti, onda ne razumijem zašto uh, javnost nije upoznata s tom idejom. Tako da sve to nekakve izakulisne igre i tako dalje, tako da bi volila više da je tu transparentnost. Znači ako vi nešto radite, ako ste napravili plan i program, onda bi ja prepostavila da vi znate točno što će tu biti i da mi to znamo što će se tu događati. Isto također ideja o same place da se prebacuje u lapad, vidimo kako. Kako je to završilo? Znači, 80% je pao prometa i ribarnici zato što je zelena placa prebačena u lapad, u lapad, nedovoljni broj banaka u Lapadu, ljudi su nezadovoljni, znate da je s našim ljudima onako kako si navikao, imaju tu jednu lijepu tradiciju odlaska na, na, na grušku, grušku placu, to se sve poremetilo i sad je naravno došlo vjerojatno do ideje za koje smo se mi u SDP-u dali potporu prodavačima, da se vrati placa barem u park Luje Šoletića ili tamo na parking što smo govorili u, u Luci Dubrovnik. Nadam se da će na njihovu radost, znači prodavača koji jedini rade 365 dana u godini i po buri i po ovaj, jakom je suncu, visokim temperaturama, izići u susret i napokon, napokon ovaj, na taj način im pripomoć, zato što je 9 mjeseci koliko je potrebno da se izgradi placa, sa je pitanje hoće li se to sve skupa produžiti radi, radi dodatnih radova, Devet mjeseci, poprilično dug dinamski period. E, što je sa Centrom za autizam na Žarkovicu? O tome se jako puno e, govorilo u medijima proteklih mjeseci. Kao lapac, kao obala. E, sve su to neke teme o kojima e, stalno slušamo. Mislite li da će se ponovno te teme naći e, među vječničkim pitanjima? Evo dodat ćemo još u cijeli da. taj niz pa i ove braniteljske se... stanove u Mokošici. Tako je, tako je. Pa ne bi se čudila, zato što su to teme koje su uh, uh, koje bi trebali biti aktualne teme, ali na taj način, na različne načine pomažemo sugrađenima, ali ne znam što se tim, s tim događa, zato što se u nas sve radi, sve ideje su na tom dugom štapu, je li, sve se radi ad hoc, znači, nemamo ono plan i program jer mi počnemo nešto raditi, a ne napravimo imovinsko, ne sredimo imovinsko pravne odnose. Pa nam se dogodi da se dva, tri puta pokvari mehanizacija za nešto određivati. Pa su, ne znam, u Lapatskoj, oblo, u Lapatskoj obali došli do problema tih zaštitnih zidova, plotova koji su upali u mulji i tako dalje. Znači jednostavno, ono, ko da se igramo. Znači ko da se igramo našim novcem, ko da se igramo evropskim novcem, tako da bi tu trebalo malo, malo ovaj, pristupiti i zadavati možda ciljeve u nekakvom realnom roku. Znači, znači, ja vjerujem da svak želi dobro, ali ako ćete vi nešto obećati da će biti izgrađeno i napravljeno, a znate da je nerealno, jer treba vam lokacijska, građevinska, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i tako dalje, onda ne možete obećavati, jer onda se uhvatite u laži. Znači, onda ide malo više projekata koji ne dovršavamo ih. I onda je normalno da se konstantno možda i ponavljaju e, ta pitanja. Mi smo gotovi sa vječničkim pitanjima, barem u našoj emisiji. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, brzo vam se vraćamo. Lijep pozdrav još jednom u emisiji na Dnevnoj bazi. razgovaramo u oči sutrašnje sjednice Gradskog vijeća. E, najavljen je dnevni red od pedesetak točaka otprilike no međutim one koje su najvažnije puno je točaka koje ti se pretpostavljam svi usuglasiti nekako brzo preko njih preći kako se to kaže kolokvijalno no međutim prva točka dnevnog reda proračun usvajanje izmjena i dopuna proračuna grada dubrovnika za ovu godinu pa dobro, to je u biti prvi rebalans proračuna koji se otprilike diže za 1,2 milijuna. Vidjela sam da nešto je malo za plaće oko 3000 eura I tu, i, tu, i tu raste. Rastu rashodi i vidjela sam da je napokon stavljeno 330.000 eura upravo za građevinske i, i, i instalacijske radove vezano za privremeno sklonište za azil, za životinje. Pa evo, možda se tu napokon, napokon nešto, nešto događa. Ali nam nema opet nikako govora o izradi gospodinome polju sportske, sportske, dvorane. sportske dvorane. Znači, koja vrijedila 500 milijuna. Znači, tu smo isto imali nekakve probleme isto imovinsko pravne. To su naravno problemi su riješeni. Ali nam je rok do 2025. gdje već u petome mjesecu dolazi bi trebalo početi svjetsko natjecanje u rukometu. Za tu dvoranu je rečeno da treba 18 mjeseci da bude izrađena, znači mi tu isto debelo kasnimo. Ali ako ćemo pričati o potrebi, potrebna je. Znači svakako je ona dobrodošla kako bude izrađena zbog loše sportske infrastrukture u gradu Dubrovniku sve većom potražim da se ljudi naravno bave sportom jer u podacima znam da Dubrovčani negdje su aktivni oko 42%, a ako uspoređujete sa državom u državi je neaktivno 62%. Tako da smo mi tu dosta dobro, a mislim da bi bili dosta, dosta dobri i, i da malo imamo bolju infrastrukturu jer u tom pogledu u različitim sportovima naša djeca ne mogu konkurirati drugoj djeci iz drugih gradova jer nažalost nemaju adekvatne prostore. U nas može samo konkurirati jug zato što je naravno riješena. Znači njima je u biti sve ajmo reći tako, tako riješeno, pa mogu stvarno lijepo trenirati, dobro trenirati, pokazati su nabljen svjetlo za razliku od bilo kojeg drugog sporta, nažalost, nažalost kod nas. Tako je, nažalost, u Dubrovniku svi ostali sportovi čini mi se već godinama, godinama da. vape za tom sportskom infrastrukturom. U prosincu je šest vaših amandmana gradonačelnik podržao. Je li se tu nešto maklo smrtve mrtve točke i podsjetit ćemo naše gledatelje o kojim je sve amandmanima bio riječ. Evo, na početku, higijenske potrebštine za osnovno školce. Pa dobro, na prošlom u biti, u prvom mjesecu kad smo imali gradsko vijeće, ja sam očekivala da će biti uvršteno u socijalne mjere. Zašto? Zato što izglasavanjem tih amandmana u 12. mjesecu tu su se na taj način osigurala sredstva. Iznenadilo me što nije bilo. Ja sam već napravila bila prijedloga odluka i htjela sam ih staviti na dnevni red, ali sam bila zaustavljena da oni trebaju ići na savjetovanje. E sad, je ja, stvarno treba ići na savjetovanje amandman da li treba dignuti a, iznos novca za prvo rođeno, drugo rođeno i treće rođeno djete i tako dalje u doba inflacije kad je sve poraslo. Znači, logično je da se poraste i to. Ja čisto sumnjam da to treba ići na savjetovanje. Ja čisto sumnjam da treba ići na savjetovanje a, ideja hoćete li prenositi vijesti na, za, za gluhonjeme, znači sa znakovnim jezikom. Ja čisto sumnjam da treba ići upravo tako za na savjetovanje, da imate besplatne uloške u školama. Mislim, drugi gradovi su to uveli. Meni je žao što Dubrovnik stvarno mora uvijek biti na to nekakvoj zadnji na ljestvici u nekakvim stvarima. Znači, ako vidite da drugi gradovi nešto dobro rade, da su to odlične socijalne mjere, zašto ne uvesti to u grad? Znači, ako ste već obećali. E sad, ja čisto sumnjam da je gradonačelnik s tim htio nešto loše, ali onda da li suradnici rade loše, da se to ne uvrštava. Jer novac za to ima. Znači, isto da, da podsjetim gledatelje, kad vi e, radite te preinake u, u proračunu, pružate amandmane, vi ne uzimate nekakav dodatan novac. Vi samo iz jednog odjela ili iz jednog programa prebacujete novac tu gdje vi mislite da je najpotrebnije. A to su bile odlične mjere i za žene poduzetnice, za sufinanciranje potpomnu. plodnje, što ne znam zašto ne pomoći na taj način našim, našim sugrađankama i sugrađanima, zato što je to jedan veliki problem. Znači u današnje vrijeme stvarno velik broj mladih parova ne može imati djece. Druga stvar, znamo svi da je to jako i financijski, ali i psihološki znači teret i teško je i zašto im ne olakšati taj. Način, znači tu praksu znači da im omogućimo da, ži, da, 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 da imaju jednu malu svoju bebu jel tako da ne razumijem zašto su te nekakve stvari trebale ići na savjetovanje ali sam nažalost vidjela da nema ni, ni ovaj put u, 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 u proračunu mislim da je samo rečeno da će ići uh, uh, prijenos jednica... Uh, uz, uz znakovni je. jezik ali doduše uh, to smo predlagali, SDP je to predlagao i puno godina i mandata prije, znači još dok ja nisam bila ovaj, u vijeću. Tako da, nažalost, očito da treba uh, velik uh, niz godina da, da do toga uopće dođe ili ne znam, ili, ili čekaju da to, ono, što se kaže, prisvoje sebi. Ali meni stvarno ne interesira ko će pobrati lovorike za te teme, zato što su te teme u interesu nas, građana. Mi smo isto tako bili uh, prozvani nakon tih amandmana, Um, što smo mi iza toga dignuli ruku, ruku za proračun. Ono što se nije istaknulo da naše ruke za proračun um, nisu značile ništa. Znači proračun prolazi ili bilo je sasvim dovoljan broj ruku. To je bio, ja bih rekla, jedan možda performans ili blef na koji je gradonačanik nasjeo znači kad je rekao ako vi dignete ovaj ruku za proračun ja ću prihvatiti vaše amandmane. E, meni je drago da su amandmani prihvaćani e, ja tu interesa nemam ali mislim da tu imaju e, ovaj, interesa e, građani. Jer mi njih moramo staviti na prvo mjesto a mi e, kao oporba smo to i učinili. Tako da te dvije ruke ništa nisu značile u, u prolasku toga proračuna jer mi svakako mislimo da je proračun prenapuhan da se to dobro ne raspoređuje, ali ću uvijek građane staviti na, broj, na mjesto broj jedan. Kuda bi novci trebali, prema vašem mišljenju, onda ići? Pa gledajte, mi cijelo vrijeme govorimo o nekakvom nadstandardu Dubrovniku, ali... Daleko smo mi od nad standarda, mi imamo uh, vrtiće uh, koji imamo liste čekanja. Uh, prije te liste čekanja nisu uh, postojali, ali imamo liste čekanja. Zašto? Zato što nemamo riješene kapacitete vrtičke. Znači, ako ima naravno ideja što se sve treba uh, rekonstruirati uh, novi vrtići koji su u planu, ali to treba onda malo ubrzati, jer ćemo da samo svake godine dobivati sve veći i veći broj djece koji moraju biti na listama čekanja. Ovaj put imamo, ja mislim, u, u, u krajem 22. da je bilo negdje oko 111 djece na, na listi za čekanja, od, od njih jasličke, a od njih je 103 sa roditeljima koji rade. Znači, to je neka, neš, nešto osnovno, ali što, što bi, bi mi kao nekakav grad, pogotovo bogat grad, trebali imati. Znači, na bilo kakve daljne socijalne aspekte. Znači, govorimo o domu za umirovljenike. Mislim, dom za, za umirovljenike nije u redu dom imati gdje vi ćete plaćati oko 8000 kuna mjesečno taj dom. Znači, to je nerealno. Znači, znamo kako umirovljenici naše žive, kolike su to mirovine, a znamo i koliko su prosječne plaće, plaće u Hrvatskoj. Znači, dom košta više od jedne prosječne plaće u nas. Dakle, to su sve nekakve nerealne stvari. Ima jako puno. Ima, znači, evo, sportske infrastrukture, infrastrukture što smo spominjali. E, Subvencionirati ili poticati deficitarna zanimanja što nam, što nam fali. Doktori nam odlaze. Znači, imamo mi toliko toga, znači, sad smo počeli nešto sa tom stanogradnjom. Doduše, naša politika plan za stan od što a što je bio prezentiran. E, ovi stanovi što su dodijeljeni mladim obiteljima, jako lijepo, sve to stoji, ali ti su stanovi, to nije nova stanogradnja, to je ništa novo izgrađeno. To su stanovi koji su kupljeni od ministarstva branitelja. Znači, ti, ta tri stana. Vi kad evo recimo razmislite, te stanovi što su kupljeni, što smo ih mi sad dali najem, ti stanovi konkretno nas sa svim, sa zemljištem, infrastrukturom, izgrađenosti, koštaju da ta jedan stan mjesečno, u sljedećih 10 godina, mi plaćamo 8000 kuna. To znači da ja i vi, jer mi punimo proračun, gledatelji ja i vi, plaćamo šest i po tisuća kuna. A on je u najmu, znači u ljudi kojima su sad dobili tisuću i po kuna. To nisu socijalne, to nisu socijalne mjere. Meni je žao što su je ljudima obećalo da će oni moći nakon deset godina otkupiti te iste stanove. Ali zakon u vlasništvu to ne dopušta. Znači, ako se zakon ne promijeni, ta, to obećanje da će oni moći kupiti to, što je napokon im riješeno, znači jedno egzistencijalno pitanje, oni to možda neće uopće moći doživiti. A oni ulaze u prazan stan gdje još vi uz to što vi plaćate, znači na mninu, vi morate opremiti taj stan. Znači u nekoj gruboj računici, barem 100.000 kuna vi trebate uložiti za obnovu, a ne znate hoće li to vama biti, hoće li to biti uh, sutra vaše. Tako da ima tu niza problema, ima tu načina kako, kako usmjeravati uh, sav novac, ali evo, ne razumijem zašto ne početi ovaj, uključivanje tih amandmana koje ste pristali i koje ste obećali javno ispuniti unutar šest, prvi šest mjeseci. Sad smo 23. znači još imamo manje od tri mjeseca uh, da vidimo hoće li uh, gradonačelnik ispuniti to ili će to opet biti ona jedna ideja na dugom štapu. Sutra će se razgovarati ponovno o groblju Dubac i što se tiče tog groblja najavljena su poskupljenja, čini mi se 20%. Da, da, 20% poskupljenja dubca, e, mislim da to nije u redu. E, a zašto? Zato što je rečeno da se nije poskupljivalo ništa u zadnjih 14 godina, i, a da je bilo naravno poskupljenja materijala i svega u tih 14 godina i da su bili feri korektni prema ljudima koji su toliko dugo čekali izgradnju groblja. Ok, ali onda i ovi drugi ljudi koji isto, isto su toliko čekali, sad njima dolazi do poskupljenja. E sad, ono, imamo osjećaj kod da smo na tržnici. Ako požurite i kupite sve do prvi šestoga, vi nećete imati to poskupljenje od 20%, a ako vi kupite to prvi šestoga, onda će vam to biti skuplje 20%. A u biti vi ni ne kupujete to vaše, vi ste u dugoročnom najmu. Jer vi grobnicu, isto to što ljudi ne svačaju, vi grobnicu ne možete kupiti, više nije vaše vlasništvo. To je samo taj dugoročni najem koji vi plaćate i to je vaše dok vi taj najam plaćate i naravno možete to prebaciti sutra na vašu djecu, unuča, znači ide u nasljedstvo, ali opet sve dok plaćate. Tako da nekako je zarađivanje i, i, i na taj način loše. E, vidjela sam da su poslali isto na Gradsko vijeće molbu za e, povećanje, tojest to biti za drugu fazu izgradnje gdje u biti 10 milijuna eura su već ljudi platili e, ukopavanje ali, iskopete, a dalje e, će jedinica lokalne samouprave grad i župa Dubrovačka e, financirati drugu etapu, znači infrastrukturu ali, i kapelicu i, i, i rampu. I tako dalje, ali evo obećali su da će prve gromnice biti slobodne ovo na proljeće, ali kapelica ne, pa će se kao ostatak ovaj, određivati u, u, u drugim možda kapelicama, ne, ne konkretno na dupcu. Ali evo, ne razumijem zašto, ako se moglo još izdržati da a, a, ne dolazi do tog poskupljenja, zato što mislim da to stvarno ovaj, nije u redu i na taj način zarađivati robe, ponavljam, to mi je ono nešto ponuda, amo sad ono, do prvi ste još u toj nekoj normalnoj cijeni, a onda vam idu poskupljenja. U Dubrovniku neko očito skupo sve pa i umrijeti, a evo, događalo se i ljudi koji su kupili grobnice i, nažalost, preminuli u protekli godinu dana, našli su se doista u nezgodnoj situaciji. Tako, pa ja mislim, prvo je sve to skupo, mislim, sad kad pričamo, to je jako teško. Znači, javim što financijski je to nevjerojatno. Grobnice koštaju oko 10.000 eura, nekad i više, nešto i manje. I sad još ta dodatna poskupljenja za nešto, ja stvarno više ne vidim, ne vidim smisla u tome. Tako je. E, što se tiče sutrašnje sjednice Gradskog vijeća, gdje mislite da bi moglo zaiskriti prema najavljenom dnevnom redu? A dobro, mislim, nema sad nešto da bi moglo zaiskriti, ali uvijek su to onako pitanja koja znaju ovaj, malo podići ovaj, atmosferu, a možda onda dobijete nekakvu ideju da onda kroz to nekakvu dalju raspravu, bilo koje različite teme, malo unesete, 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 nekakvu ideju. ali evo vidjet ću, još, mo, još ono, proučavamo ono, do zadnjeg časa, zato što stvarno ima jako puno materijala, Znam da ljudi to ne ali ako vi stvarno želite se pripremiti, želite preći sve točke i, i ima tu, ima tu posla. Tako da ono sa, sa savjetima i sa kolegom, Škrabićem i sa gradskim odborom i sa predsjedništvom, uvijek pokušavamo pre, pokriti sve teme i, i, i pripremiti se. Dakle, kao što smo rekli, skoro 50 točaka dnevnog reda. Na prvi dan proljeća, barem da. kalendarski. Počinje sve ujutro u 9 sati i pretpostavljate da će zapravo cijeli dan provesti u pa, vječničkim klupama? Pa sigurno. Imali smo čak jednu priliku da smo jedan bili do četiri i po popodne. To je bilo ono kao skraćena verzija gradskog vijeća, ali da, ovako, ako je ovakav broj točaka, pretično završi u večernim satima, ali do duše neke točke budu, kao što ste na početku emisije rekli, više manje izglasavanja, gdje to onda možda izgleda da možda ima zadnjih 20 točaka, ali te 20 točaka prođete brže nego što recimo prođete vječnička pitanja ili možda neku neku od točaka. Kako je razina komunikacije i dijaloga u gradskoj vijećnici, Često puta dan nakon gradskog vijeća zapravo brojni biseri budu iznjedreni. A dobro, ja vam nikad nisam za način komunikacije Uh, ad hominem, znači da vi idete na nekakvu uh, osobnu razinu. Uh, mislim da to nije u redu i, i, i korektno, jer u biti uh, vi kad nekome nešto argumentirate činjenično, ne idem ja protiv te osobe, nego protiv možda tog projekta, protiv te ideje i tako dalje. Mislim da ne treba urlikati za, za, za govornicom i mislim da općenito vječnica nije mjesto za takav način ponašanja. Znači, možemo se mi ne slagati, ali mislim da bi onda trebali stvarno samo argumentirano raspravljati. Znači, možete vi u potpunosti se ne slagati sa nekakvim mojim teorijama, mojim razmišljanjima i tako dalje, ali mislim da nema potrebe da se međusobno vrijeđamo. Nažalost, ima jako puno vrijeđanja. S druge strane, ja ću se isto ne kad... Kad se nas oporbu, SDP pokuša reći kao niste dovoljno glasni. Sad ja stvarno pitam što to znači niste dovoljno glasni. Što bi trebala ja za govornicom lupat šakom vijećnicu, mahati papirima, urlikati itd. Znači ja bi samo dobila negativno. Znači da sam možda isfrustrirana kako to već ide na nažalost na nas žene. Ali ja sam uvijek zato argumentirano. Ali naravno, ako taj sugovornik mene prozovi, bude bezobrazan prema meni, onda je u redu odgovoriti i nažalost, spustiti se, spustit se na, tu, na tu razinu. Ali s druge strane imate jako puno kolega koji nisu ideološki slični vama, a koji su jako, jako korektni s kojima stvarno možete normalno surađivati i čak čak gdje se slaže da su više malo ovako na, na, na ljevici. Znači, iako ono, te, nećemo to javno, javno priznati, ali vidite da, da, imamo ista i slična razmišljenja. U biti, na gradskim, na lokalnim razinama nemate nekakve ideološke, ideološke, razlike. Tu su više projekti, samo na način kako ćete ih vi sagledati. Evo imali ste dvije oporbene stranke oko Tupa, pa jedni su glasali da za kupnju, mi smo bili suzdržani. Eto primjer, Znači da jednostavno ovaj, nema, nema, ideologije. Eto, puno vam hvala, pratit ćemo sutra. Hvala. Poštovani gledatelji, kao što sam rekla, sutra u 9 sati pratite izravan prijenos 19. po redu sjednice Gradskog vječana Libertas Televiziji. Lijep Lijep pozdrav!